osobno puno ljepše. 4 godine gdje je svako novo jutro, svaki novi dan nosio osjećaj i velike odgovornosti, ali i velikog ponosa. Kao gradonačelnika grada, nama najljepšeg, grada u kojem sam rođen, grada u kojem živim, koje volim, naše Koprivnice. Bilo je lijepih, vedrih, nasmijanih trenutaka i odluka i dana. Isto tako bilo je i nekih teških odluka, teških dana, naravno bilo je i grešaka. No ono što danas na ovom mjestu mogu reći, da sam izuzetno ponosan na sve ono što sam ostvario zajedno sa svojim timom i tu doista moram zahvaliti posebno Meliti i Kseniji, naravno i Ivici Palu kao predsjedniku gradskog vijeća, svim našim suradnicama, suradnicima, na svim onim projektima koje smo zajedno ostvarili. Veliko hvala svim Koprivničankama i Koprivničancima na doista velikoj podršci koju su nam uvijek davali. Sad bi bilo teško nabrojiti sve projekte, sve odluke koje ostaju iza nas. Sve one odluke kojima smo Koprivnicu učinili barem malo ljepšom, barem malo boljom, barem malo razvijenijom, barem malo mlađom, pa čak ponekad i većom. No ono što ostaje iza ovog mandata i što moram naglasiti, jako sam ponosan što smo sačuvali jedan visok društven standard. Što smo ga branili, što smo ga nadograđivali i što danas možemo reći da sva djeca u Koprivnici imaju svoje mjesto u vrtiću po jednoj od najnižih cijena u Republici Hrvatskoj, što naši školarci dobivaju besplatne udžbenike, radne bilježnice, bilježnice, što svi redovni studenti u gradu Koprivnici dobivaju svoje stipendije. Uspjeli smo izgraditi potpuno novi vrtić u Starigradu, obnoviti dječji vrtić Loptice u Svilarskoj, obnoviti osnovnu školu braća Radić, Anto Nemčić, Gostovinski, riješiti problem toplog obroka na Vinici i u Starigradu i zapravo skoro pa završiti u ovom mandatu dvoranu osnovne škole Đuro Estrin. Na sve krizne trenutke, na sva restrukturiranja, u ove 4 godine imalo jedan pozitivan trend i sa novostvorenim radnim mjestima i sa porastom broja obrta i poduzeća na području grada Koprivnice i danas možemo reći da smo čak premašili ono predkrizno vrijeme od prije 15 godina. Ponosni smo na snagu našeg gospodarstva, izvoznog gospodarstva, jer kad pratimo ekonomska kretanja u Republici Hrvatskoj znamo koliko nam je važan izvoz, mi takvo gospodarstvo imamo. Kao što smo isto tako jako veseli i sretni što se opet u javni diskurs vratila rasprava o potrebi za povećanjem radničkih plaća. Svaki korak u tom smjeru puno znači, bez obzira koliko nekad, naravno, ljudima koji radi svakodnevno pogonima, izgledao malo. Govorio i na jednom nacionalnom mediju, ja očekujem pobjedu u Koprivnici, a isto tako očekujem pobjedu na Koprivničko-križevačkoj županiji. E sad, nitko ne zna što koliko će biti kandidata, protukandidata, za Koprivnicu očekujem da će to biti u prvom krugu, a za samu županiju mi je teško sad reći, s obzirom da nemam toliko jasnu sliku koliko je u Koprivnici, ali očekujem koliko. 7,5 km prema Uljakovačku ploštru. Ono što je nama obećano je da će se usporedno s time projektirati radovi za Lepavinu i Veliku Mučnu i osobno se nadam da ovaj put nećemo biti izigrani, a ako će biti naznaka da bi mogli biti izigrani, ovaj put ćemo biti puno glasniji, puno agresivniji i ovdje, ali i u Saboru. Mi smo to definitivno zaslužili i mislim da smo sad već ušli u fazu da je to jasno apsolutno svakom.